Izračunao je broj parnih brojeva u segmentu 123 do 1056. Ako su ugla te zagrade, to znači da broj pripada rješenju. Ako su okrugle ili recimo špicaste zagrade, onda broj ne ulazi u rješenje. Normalno 123 nije paran broj, ali pošto kaže da provjerimo u segmentu ovome, onda ćemo mi morati vrtiti brojeve 123 do 1056. Izračunaj broj parnih. Ovo je problem brojanja. Koliko ima parnih brojeva u segmentu? Iako se ovaj zadatak može riješiti na više načina u programskim jezicima, u pseudokodu ću morati koristiti petlju s točno određenim brojem ponavljanja i naredbu granjanja. Tako i način. Znači, ja ću vrtiti brojeva 123, 124, 125 i tako dalje do 1056. Dakle, sa petljom za i jednako je od 123 do 1056 činiti. I će mi biti taj broj koji ja gledam. Ako je i paran broj, onda ću ga brojati. To je logika zadatka. Pošto ću ja brojati brojeve, radim problem brojanja, varijablu br postavljam u stanje 0, za i od 1 do 123 do 1056 činiti, radim sljedeće, ako je i paran broj, onda ga brojim. Ako je i paran, kako ću provjeriti i paran? Ako je njegov ostatak predijeljen sa 2 jednak 0, onda broji taj broj. Br je jednako br plus 1. Konačno ispišem br. Br je 0 i je od 123 do 1056 činiti. Ako je imao 2 jednak 0, onda ga broji. Koliko ima parnih brojeva u ovome segmentu? 123 neće brojiti, broj će 124, pa 125 neće, pa 126 hoće i tako dalje. Rezultat je ovaj ovdje dio programa, u stvari ovaj program. Br je 0, ključne riječi su mi za, do, činiti, ako je mod, onda izlaz. To ide podcrtano po novom pravilniku i rezultat je tu.